Nešto prije 13 sati proglašene su izvanredne mjere obrane od poplave za rijeku Dravu kod Osijeka jer je vodostaj prešao plus 500. Nakon izljevanja na lijevoj obali, Drava je izravno ugrozila i grad. Najkritičnije je u Banovoj ulici u Donjem gradu. Vodeni stupac nalazi se na pola metra od vrha nasipa, ali podzemne vode našle su put do površine na 3 mjesta, pa su ugrožene i prve kuće. 300 djelatnika vodovoda potpomognuti građanima podižu zečje nasipe jer pumpe nemaju kapacitet sanirati veliku vodenu masu. Oko 12.30 upućen je poziv i postrojbi vojske stacionirane u Kneževim vinogradima. Situacija se prati sata u sata, moguća je i evakuacija stanovništva. Grad u slučaju evakuacije ima osigurane smještane kapacitete u osječkim sportskim dvoranama. Vodni val prošao je kroz Batinu, visina njegova vrha ipak je bila nešto niža od predviđenog i iznosila je 792 cm. Već oko podneva Dunav je počeo opadati tako da je mjereno 772 cm. No opasnost još nije prošla dok god vodostaj ne dođe u normalu jer postoji mogućnost za popuštanje nasipa pod dugotrajnom navalom vode. Poplavom pogođena područja danas je obišao i predsjednik Republike Hrvatske Ivo Josipović, a krenuo je upravo iz Batine. Rekao je kako je Dunav ozbiljno prijetio, no da su pripreme odrađene vrlo kvalitetno. Stoga je čestitao i nadležnim službama, ali i svim ostalima koji su sudjelovali u tome. Dunav je u Vukovaru dosegnuo 717 cm, što je samo 2 cm niži vodostaj od drugog po redu povijesnog vodostaja 2006. godine. Stabilnost vukovarskih nasipa provjerio i predsjednik Ivo Josipović, koji je istaknuo zadovoljstvo suradnjom svih nadležnih službi koje već tjedan dana utvrđuju obranu od poplava na ovom području. Predsjednik Josipović posjetio i vukovarski Buđak, na kojem su poplave omele izgradnju 500 metara nasipa izgrađenog po najsuvremenijim standardima, te otok Sportova, kojeg jedino nasipi spašavaju od Dunava, koji je na tom području nadvisio tlo za metar visine. Svi čvrsti nasipi, zeći nasipi i druge barijere nadziru se 24 sata dnevno. U Vukovaru su poduzete mjere obrane od poplave koje bi trebale štititi grad i u slučaju 30 cm višeg vodostaja od povijesnog maksimuma 65. godine. Na konstituirajućoj sjednici za predsjednika Županijske skupštine Vukovarsko-srijemske županije većinom glasova izabran je Antun Toni Žagar iz HSP-a dr. Ante Starčević, koji je tu dužnost obnašao i u proteklom sazivu. Za dopredsjednika izabran je Željko Galić iz HDZ-a, dok će drugi dopredsjednik na prijedlog oporbe biti izabran na jednoj od idućih sjednica. Odmah nakon svečanog dijela Županijska skupština donijela i prvu odluku kojom je predsjednikom Županijskog stožera za zaštitu i spašavanje imenovala dožupana Zdravka Kelića iz HSS-a. Od 43 vijećnička mjesta u Županijskoj skupštini Vukovarsko-srijemske županije, 25 mjesta ima koalicija HDZ, HSS, HSP Ante Starčević, HSLS, DC, BUZ i PSS. Koalicija SDP, HNS, HSU, BDSH, Zelena lista ima 11 mjesta, HDSSB 4, a SDSS 3 vijećnika. Povodom dana otvorenih vrata udruga koji se održavaju od 12. do 15. lipnja održana je panel rasprava pod nazivom Volontiranjem protiv nasilja među mladima. Poražavajuće statistike koje pokazuju da svega 13% mladih u Hrvatskoj ima iskustvo volontiranja upućuju na neophodne mjere koje udruge moraju poduzeti kako bi mladima postale što vidljivije. Na taj način izlagači panel rasprave zaključuju i vršnjačko nasilje bit će rjeđe. Nedavni slučaj vršnjačkog nasilja putem interneta u Vinkovcima, ali i sve češći slučajevi fizičkih napada u školama ukazuju na zabrinjavajući trend porasta nasilja među mladima, rečeno je tijekom rasprave. Ljeto nam se nakon niza promjenjivih i relativno svježih dana ipak vratilo. I za sutra prognostičari najavljuju pretežno sunčano i vrlo toplo, ponegdje i vruće vrijeme. Uz slab zapadnjak i sjeverozapadnjak, temperatura zraka ujutro će se kretati od 11 do 16, a tijekom dana uglavnom između 26 i 31 Celzijevog stupnja.